Pa mi smo danas ovdje, mi smo odlučili da današnji praznik proslavimo na svoj način. Da ga proslavimo u jednoj fair play utakmici u kojem neće biti zamjeranja, neće biti predbacivanja. Ko pobjedi, dijelit ćemo tu pobjedu kao zajedničku jer ćemo uživati u igri. Tako da, kao i većina drugih građana Republike Hrvatske, i mi smo danas na mjestu na kojem ćemo proslaviti igru i istovremeno na mjestu na kojem ćemo pokazati kakvu igru želimo u politici. To je igra u kojoj se ne želimo dijeliti, igra u kojoj nema viška ljudi, u kojima nema viška stranaka, u kojima su svi dobro došli, osim onih koji bi dijelili i osim onih koji bi izbacivali i koji traže viškove. Ne znam koji su planovi Europske pučke stranke, pa onda ne znam ni koji su planovi predsjednika HDZ-a kao članice Europske pučke stranke. Mogu samo se nadati i vjerovati da se neće napraviti otklon prema strankama koje su dojučer predstavljale i danas predstavljaju prijetnju demokraciji u Europi i u zemljama članicama Europe. Kad kažem demokraciju, mislim na sve njezine vrijednosti, politički pluralizam, mislim na sve njene vrijednosti, sloboda i prava pojedinaca i slobode i prava različitih vrsta manjinskih grupacija. Dakle, to je uz antifašizam i antifašističke vrijednosti ono na čemu se Europa temelji, ono u čemu se Europa politički temelji i ukoliko bi se radilo kompromise sa tim vrijednostima, bilo kojem od ovih vrijednosti, dviju, to bi predstavljalo opasnu prijetnju za samu Europu, a prijetnji je i onako već veoma, veoma mnogo. Mi ćemo biti protiv takvih prijetnji. Mi ćemo biti protiv takvog mogućeg opredjeljivanja u europskom kontekstu.